Bog svima, ja sam Tomi i dobrodošli u moj uspavani nasad višanja. Želim vam pokazati kako to izgleda živjeti na selu i baviti se poljoprivredom. Pitaju se neki zašto baš višnja. Pa to je bilo nasljedstvo koje sam dobio nakon vjenčanja od svog oca i svoje obitelji, pa sam preuzeo na neki sebi svojstven način i taj posao. A inicijalno je bilo riječ o konvencionalnoj proizvodnji koju smo vrlo brzo prepoznali kao nešto čime se baš ne želimo baviti i okrenuli na ekološku proizvodnju. Uz to smo prepoznali nekakve probleme u proizvodnji, najčešće u prodaji, ne toliko u proizvodnji višnje, pa smo razmišljali o tome koja bi to kultura bila alternativa, nešto s čime imamo ipak veću mogućnost manipulirati proizvodom. I zaključak je došao da je ljeska upravo idealan odabir. Trenutno imamo 15 hektara posađeno pod lješnjakom. Većina je mladih nasada. Najstariji nasad je iz 2014. koji je tek prošle godine donio nekakav prvi značajniji rod. Ali kažem, nekako je to malo specifična situacija kod mene, to jest kod nas, nismo usmjereni isključivo na proizvodnju nekakvih količina i klasičnih poljoprivrednih kalkulacija puta, nego marimo više na taj nekakav ekološki footprint, što bi rekli, znači nekakav utjecaj čovjeka na okolinu i pokušavamo ga smanjiti da bude što negativniji, odnosno da pokušamo biti pozitivni. U tome najčešće bilanca baš i nije nešto spektakularna, međutim mi smo i s time zadovoljni. Takvim pristupom smo pokazali da je moguće živjeti na selu i od poljoprivrede i ostvarivati čak potencijal bavljanja i nekim drugim djelatnostima. Zašto sam se odlučio preseliti na selo? Pa većini ljudi nije bila baš jasna ta moja odluka, kako iz nekog grada od 100.000 stanovnika i nekakvog sigurnog posla u doba još one krize 2014. dati otkaz na jedan stalan posao, preseliti se na selo. Kako to objasniti drugačije nego promjenom shvaćanja svijeta koji nas okružuje? Nekako utvrdio sam da ako nastavim putem kojim sam krenuo, završit ću kao i svi ostali. Jadan, kukat, šta nisam ovo, šta nisam ono, mogao sam ono. I rekao dosta, ok, znam što me tu čeka, tu se uvijek mogu vratiti, idem otvoriti jednu novu priču, jedno novo poglavlje i naučiti što se ovdje ima za naučiti. Naučio sam mnogo i sa velikom sigurnošću mogu tvrditi da svi oni koji imaju ambicije i volje nešto tako pokušati će zasigurno moći uspjeti. Voćarstvo kao specifična djelatnost nudi jako fleksibilno radno vrijeme i poslovi su izrazito sezonski. Pa smo prepoznali prostor da u vrijeme kad možda i nemamo nešto za raditi u voćnjaku možemo ponuditi nešto, nekakvu drugu uslugu. Pa tu smo došli do priče koju smo razvili nedavno, a to je pružanje usluga u voćarstvu, gdje se s našom vlastitom mehanizacijom vozamo po tuđim voćnjacima. Kad je riječ o EU fondovima, moram priznati da smo osjetili značajno olakšanje i unaprjeđenje samog poslovanja. Nekakav traktor star 40 godina smo zamijenili Space Shuttle-om, tako reći, koji je puno jednostavniji za korištenje, praktičniji i učinkovitiji. To nam je također omogućilo korištenje dva stroja paralelno, gdje smo na prednji kraj kačili jedan, na zadnji kraj drugi, podigli učinkovitost i zapravo stvorili si višak slobodnog vremena. Što se tiče ostalih mjera na koje smo aplicirali, sve je bilo nekako usmjereno upravo prema toj mehanizaciji. Shvatili smo da je najveća prepreka u poljoprivrednoj proizvodnji upravo učinkovitost, zapravo neučinkovitost. I nije nam imalo smisla povećavati proizvodne cjeline, povećavati površinu pod određenim kulturama, ako nemamo kapacitet da to možemo obraditi. Točka ne je došla u posljednjoj mjeri na kojoj smo prošli, a to je mjera 4.1, koja se zove unaprjeđivanje postojećih procesa, postojećeg gospodarstva, gdje bi, ako bude istina, trebali nabaviti još noviji i još moderniji traktor. Pa izazovnu 2020. godinu smo puno lakše prebrodili upravo zbog unapređenja vlastitog poslovanja, što je o čemu se radi. Znači, osim naših voćnjaka i naših proizvoda i usluga u voćarstvu, pa otvorilo se prostora i za nekakve druge priče. Konkretno, počeo sam se baviti nekakvim video marketingom, nuditi marketinške usluge, što je sve upravo nekako počelo od tih EU fondova. Da sam morao raditi sa starim traktorom, kopati oko višanja i lješnjaka s motikom, ne bi imao prostora za jedan takav dodatan rad na sebi i kreiranje jedne sposobnosti koja isto mi omogućava da mogu nekako lagano na sve to skupa gledati, jer si mogu stvoriti dodanu vrijednost, što svojim proizvodima, što svojim uslugama,
a u konačnici mogu se baviti i snimanjem svatova. U situaciji u kojoj čekamo rođenje petog djeteta, uspoređujući to sa tom nekom vizijom života u gradu, nekakvim poslovima, ono 9 to 5, što kažu, s radnim vremenom, ja ili supruga zajedno, kao što je nekakav norma danas, znači da oboje roditelja su zaposleni sa nekakvim fiksnim radnim vremenom, jednostavno ne vidim da bi to bilo ostvarivo. Znači, djeca zahtijevaju svoje i odlazak na selo nam je upravo omogućio da se možemo osjećati opušteno u jednoj takvoj obiteljskoj, pa ponekad kaotičnoj situaciji. Svojim djelovanjem u poljoprivrednom sektoru, ajmo to tako reći, u ruralnom području, sam uočio manjak dobre volje u poljoprivredi. S tim motivom planiram pokrenuti jednu zakladu koja bi se bavila upravo promocijom ruralnog prostora i poljoprivredne djelatnosti na način da kreira što više marketinških nekakvih video sadržaja koji bi dočaravali ljudima koje su to sve aktivnosti kojima se ljudi mogu baviti na selu i naravno na nekakav način probao mlade potaknuti da upravo započnu tu svoju priču. Jesam li ja poljoprivredni influencer? Pa zanimljivo, svakako bi mi bilo vrlo jednostavno i vrlo lako nalijepiti tu etiketu i s pravom je prihvaćam ako je to tako. Obiteljski život na selu je prepun različitih mogućnosti. Ono što se nama pokazalo kao najzanimljivije je to da klinci mogu sudjelovati u nekim našim poslovnim aktivnostima. Znači, da li je to rad u našim vlastitim voćnjacima, da li su to nekakvi posjeti tuđim, uvijek su oni tu negdje u blizini. Nekakva dekica, igračke, lopatice, motikice, pa čak i slikovnice. Nerijetki su prizor u tim našim akcijama. Ne kažem da ne idemo u grad, ne zalazimo u gradska igrališta i parkove, međutim, taj dio mislim da većina gradske djece nekako nije uspio doživjeti. Smatram to njihovom prednošću.